Na sjednici Povjerenstva za europske integracije Doma naroda Parlamenta Bosne i Hercegovine razgovaralo se o upitniku za Bosnu i Hercegovinu nakon što je 20. rujna na sjednici dobiven pozitivan odgovor. Pitanja za upitnik još nisu poznata, a očekuju se početkom 12. mjeseca. Prema Bradarinim riječima, sigurno će nas natjerati da bolje upoznamo sami sebe. Veliki dio upitnika će se upravo odnositi na federaciju, a naravno, budući da je federacija sastavljena od županija, odnosit će se i na županije. I nama je jako stalo prije svega da educiramo i naše zastupnike, i zaslanike iz federalne razine, naravno i one koji obnašaju svoje dužnosti na županijama, a sve opet svi u skladu sa svojim nadležnostima. Na sastanku je sudjelovao i direktor Direkcije za europske integracije Bosne i Hercegovine Edin Dilberović, koji je kazao kako je uloga parlamenta nezamjenjiva u ovom procesu. Što se tiče upitnika, imate političke kriterije, imat ćete ekonomske kriterije, najveći dio pitanja će biti iz poglavlja evropske regulative i evropske pravne stečevine, prema tome pokriće sve sfere života u Bosni i Hercegovini. Neće postojati dio koji neće biti pokriven, evo barem kroz ova tri ključna elementa. Dilberović je kazao kako dobivanje upitnika i ulazak u novu fazu odnosa s Europskom unijom kao budući kandidat je rezultat sadašnje vlasti koja je pokazala političku spremnost ispuniti obaveze koje je preuzela na sebe.